Hjá okkur Duško Ivanović, landsliðsþjálfari í Bosni i Hercegovinu, og við ætlum að spyrja hann nokkra spurninga. Gospodine Ivanoviću, kako biste vi ocijenili dosadašnji nastup Bosne i Hercegovine u kvalifikacijama? Ja sam zadovoljan prvo rezultatom jer smo postigli sve 4 pobjede, a naročito sam zadovoljan odnosom igrača jer smo od početka priprema 30. juna zaista se odradili izvanredno, došli motivisani i odradili svaki trening dobro i mislim sasvim zasluženo idu na Evropsko prvenstvo. Sudeći po prvoj utakmici u Tuzli, večerašnja utakmica je bila puno teža za Bosnu. Dobro, mislim da je Island pokazao da je jedna izuzetno nezgodna ekipa, dobra ekipa koja naročito igra kući dobro, igraju malo atipično, imaju male igrače koji svi igraju dobro 1 na 1, igraju šutiri dobro za 3 poena, a mi smo imali visoke igrače pa je onda malo to za nas bilo atipično, ali u svakom slučaju Island je uspio da dobije 2 puta Veliku Britaniju i sasvim zasluženo ide na Evropsko prvenstvo. Sudeći po vašim nastupima u kvalifikacijama, mislite li da Bosna ima dobre šanse na Evropskom prvenstvu? Pa do Evropskog ima još puno. Ovdje u ovoj ekipi sigurno sljedeće godine na Evropskom će biti još 3-4 igrača koji mogu nam daju jedan određeni kvalitet. Još je rano o tome, ali u svakom slučaju sa ambicijom i sa borbenošću koja ima ova ekipa sve se može napraviti. I za kraj, mislite li da večerašnji nastup Mirza Teletovića ima utjecaj na igru reprezentacije Bosne i Hercegovine? Znate šta, ja samo razmišljam o igračima koji su tu sjede na klupi, nijekom drugom. Hvala vam i hvala vam na uspjehu. Hvala. Po vašem mišljenju, da li je Bosna i Hercegovina večeras prikazala jako dobar igru u odnosu na utakmicu u Tuzli? Pa mislim da smo odigrali onoliko koliko je trebalo. Tuzli smo igrali dobro. Svakoj utakmici imate uspone i padove, ali to je sasvim normalno u ovom sportu, ali na kraju došli smo do toga što smo i došli, a to je pobjeda. Mislite li da Bosna ima jako dobre šanse u odnosu na prikazane utakmice u kvalifikacijama? Misliš za Eurobasket? Da. Pa treba sačekati, duga je godina, treba vidjeti kakva će situacija biti, ko će se odazvati, šta, kako, ali sigurno ako nastavimo ovako kvalitetno raditi, igrati kao ekipa, da možemo napraviti dobar rezultat. Znači samo vi ste zadovoljni cjelokupnim nastupom prezentacije Bosne? Pa da, zašto ne bi bio 4 pobjede bez poraza, morate biti zadovoljni, nema razloga da ne budemo zadovoljni. Atmosfera reprezentacije je sjajna. Pa jeste, ovo su momci koji se dugo znaju, ovo je jedna generacija koja igra od 15. 16. godine zajedno, dosta je tu igrača koji su tako 10-12 godina zajedno, ti mlađih selekcija sa nekim starijim igračima i dugo se poznajemo i normalno da je atmosfera na visokom nivou i da nas to nosi kroz ove kvalifikacije i sve ove druge utakmice. Uglavnom, vi imate velika očekivanja za budućnost Bosne i Hercegovine, košarkaške reprezentacije Bosne i Hercegovine. Zašto da ne, imamo odlični mladi igrača, dobri potencijala i na njima je da rade dobro i da u budućnosti nose ovu reprezentaciju dalje i dalje. Hvala. Ja zitten var hen landsliðsþjálfari í Bosníu, Duško Ivanović, og hann var mjög ánægður með frammistöðu og leikur að mati hans leikur var erfiðari en hann bjóst við, erfiðari leikurinn í Tuzla og hann bendi á íslenska landslið, hann sagði að þetta var gott landslið en að mati hans það voru stærsti leikleiki voru nokkrir lágvaxnir leikmenn og að mati hans Bosnia hefur björt framtíð og hann búið með góðu árangri á Evrópumóti. Við höfum líka að tala við leikmann Gordić og hann var líka ánægður með frammistöðu og báðir bentu á þetta var miklu erfiðari leikur en þeir byggust við. Og andrúmsloft í landsliðinu, bosnísku landsliðinu er mjög gott og að mati þeirra það er björt framtíð fyrir bosníska landslið.